Izvoli, ljubavi. Kako je već velika cura. Znaš, mama, kako si mi uvijek govorila da je važno ići na redovite preglede. Naravno, ideš li redovito kod svog ginekologa? Joj, nisam bila već dugo. Svakako otiđi, moraš brinuti o svom zdravlju. Mama, poslušaj baku. Hoću, ljubavi, zbog svih nas. Odvojite vrijeme za sebe i svoje zdravlje. Odlazak na redovite ginekološke preglede spašava život.